Najveća danas živuća ptica na našem planetu je noj. Prava je pustinska životinja i najbolje se osjeća u afričkim stepama i pustinskim pojasima. Pa ipak lako će se prilagoditi i mnogo oštrijim klimatskim uvjetima. Zbog toga su česti stanovnici europskih zooloških vrtova i farmi. Ima ih i u našoj zemlji. Mužjak noja visok je između 210 i 275 cm, a može biti težak 150 kg. Ženke su naravno manje. Visoke su do 190 cm, a teške do 100 kg. Osim po veličini, mužjaka i ženku lako ćemo razlikovati i prema boji perja. Kod mužjaka perje je crno, osim na krilima i repu gdje je bijelo. Ženka pak ima neugledno sivo smeđe perje. Vrat je dugačak i uglavnom gol. Glava je u odnosu prema tijelu relativno malena, ali su zato oči s promjerom od gotovo 5 cm najveće u svih kopnenih kralježnjaka. No ima vrlo duge, ali i snažne noge. U punom trku može dostići brzinu od oko 70 km na sat. Da bi mogao tako brzo trčati, nojevo se stopalo prilagodilo pa ima samo dva prsta, što je jedinstveno kod ptica. Osim što mu noge služe za trčanje, po potrebi mogu biti vrlo učinkovito obrambeno oružje. Naime, oba prsta imaju kandže dugačke 10 cm. Krila su im vrlo velika, ali nisu pogodna za let. Naime, noj je toliko težak da se ne može niti podići u zrak. Umjesto za let, noju krila služe za udvaranje, davanje sjene i održavanje ravnoteže pri trčanju. Nojevi su uglavnom biljožderi, što znači da se hrane zrnjem, travom, lišćem i voćem. Ipak, kao dodatak u njihovom jelovniku, katkad se mogu naći kukci, gusjenice i skakavci. Dane uglavnom provode kljucajući po tlu u potrazi za zalogajem. Radi bolje probave gutaju pijesak i sitno kamenje koje u njihovim želucima pomaže usitnjavanju hrane. Osim u razdoblju parenja i podizanja mladih, nojevi žive u labavim skupinama, od nekoliko pa sve do stotinjak jedinki. Međutim, kada su u grupi, postoji vrlo jasna hijerarhija. Mjesto na ljestvici uglavnom se stječe prijetećim glasanjem i ponašanjem. Mužjaci u vrijeme parenja postaju teritorijalni, a to znači da brane svoje područje. Druge će mužjake otjerati, dok će ženke dočekati udvaranjem. U pravilu mužjak ima čitav harem. Pri tome jedna je ženka glavna i ona ostaje s mužjakom više godina. Glavna ženka obično izleže 8, a ostale ženke od 2 do 5 jaja. Sva se jaja odlažu u zajedničko gnjezdo, u kojem ih katkad može biti i do 80. Samo se glavna ženka i mužjak brinu za leglo. Budući da svojim tijelom mogu pokriti najviše 20 jaja, glavna ženka svoja jaja smješta u sredinu gnjezda. Na taj način dodatno štiti upravo svoje potomstvo, jer ako netko napadne gnjezdo, uvijek će uzeti jaja s ruba. Nojeva jaja jedna su od najvećih na svijetu, ali ako ih usporedimo s veličinom tijela, spadaju u najmanja. Bijele su boje, sjajne i tvrde ljuske, teška gotovo 2 kg. Vrlo su zdrava, a od samo jednog nojevog jajeta možemo napraviti omlet za koji bismo morali upotrijebiti čak 28 kokošjih. Jedna od zabavnijih priča o noju jest ona da u slučaju opasnosti gura glavu u pjesak. To naravno nije točno. Takvo ponašanje nikada nije zabilježeno, a pretpostavlja se da ta zabluda potiče od toga što nojevi, dok leže na jajima, u slučaju opasnosti legnu na tlo i ravno ispruže vrat. Na taj način lav ili neki drugi grabežljivac neće ih uopće primijetiti. Dakle, ako ste mislili da su nojevi velike kukavice, prevarili ste se. Oni su vrlo hrabri i brižni roditelji.